Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem s vama dijelim neke nasumične sadržaje iz svog proteklog tjedna, od kojih sam ovaj put izdvojila malu kupnju u Ikeji, kako sam konačno počela vježbati. Biće tu jedan uobičajeni tjedni ručak, a radit ću i princes krafne kao zahvalu za postavljanje rasvjete koju sam kupila, pa ako mi se želite pridružiti, udobno se smjestite uz omiljeni napitak i uživajte. Proljeće nam je lagano počelo pristizati i morala sam početi razmišljati o proljetnom uređenju. Imala sam neku viziju kako bi ga ove godine napravila, za što mi je nedostajalo nekoliko dekoracija koje sam vidjela da imaju u Ikeji i zato sam se jedan sunčani dan, odmah nakon posla, uputila tamo. Kako je radni tjedan, nije trebala biti gužva, a ja sam si zato ostavila cijelo popodne, pa mi je ovo bila svojevrsna prilika za opuštanje, jer koliko god ne volim ići u kupnju robe, zapravo to doživljavam obavezom koju želim što prije odraditi i isključivo kad mi nešto treba. Toliko mi je razgledavanje dekoracija draga aktivnost u kojoj uživam, pa sam vas odlučila povesti sa sobom, a pokazat ću vam upravo redom kako sam što razgledavala, prema tome što mi je trenutno bilo predmet interesa, a i sve što sam u konačnici uzela. Napravila sam popis stvari koje sam obavezno morala pogledati ili kupiti, pa sam prema tome i odmah krenula u potragu. Prvenstveno mi je bilo u planu pronaći nekoliko visećih lončanica, a kako su dobili neke nove, htjela sam vidjeti kako izgledaju uživo i koliko su zapravo velike, obzirom da mi je trebala barem jedna veća. Jako mi se svidjela viseća biljka koja nije u tegli, već u kuglici mahovine. Bila je jako realistična kopija takve prave biljke i cijela trgovina ih je bila puna, ali je na kraju ispalo da su to bili samo izložbeni primjerci i da su se sve rasprodali. Srećom dobili su još jednu viseću repliku eukaliptusa koja mi se isto svidjela, a mislim da bi mi se još više mogla uklopiti s drugim dekoracijama. Uvijek tu ima neki stvari koje gledam svaki put kad dođem, ali nikako da se odlučim da ih kupim, što samo znači da nisu toliko hitne ili mi zapravo nisu toliko nužne, kao na primjer priručne ljestve koje bi mi super došle za jednostavno dohvaćanje visokih stvari u kuhinji, ali realno jednako brzo mogu dohvatiti i stolicu iz blagovone. Fantastične su mi njihove kuhinjske krpe, osobito obzirom na cijenu, ali mi uvijek nekako odudaraju onakve tipično bijele s crvenim ili plavim prugama, pa sam se oduševila kad sam vidjela da su dobili nove crno-bijele uzorke koji će mi se puno bolje uklapati uz kuhinju i moje uglavnom industrijske detalje. Malo ćemo se zabaviti s vlakićem na dječjem odjelu. A usput da vam pokažem i odjevnu kombinaciju za koju me često pitate, pa sam vam odlučila pokazati kad god se ukaže prilika. I taman kad sam završila s gornjim izložbenim katom, uvjerena da ništa od moje velike umjetne viseće biljke, na početku donjeg kata sam ugledala jedan savršeni primjerak živog bršljana, osjetno dužeg od ostalih, kao da je samo mene čekao. I to za tako male novce. Uglavnom savršeno, to je bilo upravo ono što sam tražila. Pitate me i za košaru u kojoj često perem povrće, pa da vam pokažem koja je to. A htjela sam s vama podijeliti nešto što prvi puta vidim, silikonske poklopce. Odmah sam ih isprobala i zaključila da to možda ne bi bila tako dobra ideja jer hermetički zatvore lonac, a vi mi javite ako ste ih vi isprobali u kuhanju, javite mi varam li se. Dobili su nove drvene žlice, ali i vilice, pa sam ih obavezno morala uzeti. Kako je u pitanju drvo, svaka je drugačija, pa ja prvo moram odabrati neku sebi najljepšu. Zanimljivi su mi ovi silikonski pokrivači za hranu, ali kako ja za tu svrhu imam svoje krpice od voska, nisu mi potrebni, ali sam zato uzela drveni poklopac za staklenku, da imam i njega pored plastičnog. Trebale su mi proljetne, odnosno cvjetne salvete, pa sam i njih uzela, a uobičajeno mi je, kad god sam u Ikeji, pogledati imaju li kakav novi stonjak ili jastučnicu koju bih mogla kombinirati u svojim dekoriranjima. I ovaj put nisam pronašla ništa što bi mi se moglo bolje uklopiti od onoga što sam već imala doma.
Iako mi se ideja kupnje još jedne orhideje motala po glavi, nisam je imala namjeru kupovati, ali kako su mi iskrsavale na svakom kutku, nekako mi se činilo da ću je ipak kupiti, a imala sam i neku ideju sklanjanja knjiga s police, pa sam tražila kutiju u koju bih ih mogla spremiti. Isto tako, u trenutku sam se odlučila konačno kupiti i stropni reflektor za kuhinju i onda sam konačno došla na odjel s cvijećem kojem sam se najviše radovala, jer tu sam zapravo trebala oblikovati ideju za svoje proljetno uređenje, no nastupilo je razočaranje kad sam shvatila da nemaju ništa od onoga što sam ja imala na umu, odnosno kombinaciju šarenog cvijeća. Srećom imala sam i plan B koji je uključivao sve nijanse pastelno roze, jer takvog je cvijeća bilo u izobilju. Ja sam ih već imala dosta doma jer je to stari asortiman, pa sam samo uzela nekoliko novih cvijeća čisto da malo osvježim kolekciju. I opet to moram reći da sam oduševljena kako se danas radi umjetno cvijeće, da izgleda ponekad još bolje od pravog, a fantastično je što ga se može godinama koristiti, a ako ga pravilno održavamo svo vrijeme mogu izgledati kao da su novi. To najviše vrijedi za njihove orhideje, znači i iz najveće blizine gledanja one ničim ne odaju dojam da su umjetne. I tako sam ja na kraju ipak uzela još jednu orhideju i viseću lončanicu i moja su polica u konačnici izgledala toliko lijepo da ih se nisam mogla nagledati. Dok sam završila s Ikeom, mrak je već bio pao, a meni je pala na pamet ideja kako da namamim svog zeta da mi dođe postaviti stropni reflektor kojeg sam kupila, jer on je naš dežurni električar. Palo mi je na pamet da bi mogla napraviti princes krafne. Nisam ih već jako dugo radila, a baš mi se nešto motalo po glavi u zadnje vrijeme, pa je ovo bila savršena prilika. Ja princes krafne oduvijek radim po jednom receptu iz knjige koju sam već skoro zaboravila, nisam je dugo gledala. I to tijesto po receptu za eklere, a kremu po njihovoj osnovnoj kremi. Ovdje vam sad neću pokazati cijeli recept, već će to biti izdvojeni video kojeg ćete moći pogledati za koji dan. A sad ću vam samo pokazati nekoliko scena, čisto da vidite osnovne principe izrade ovog mog tipa kolača i prema tome hoćete li biti zainteresirani za ovaj recept. Rasita je postavljena, a mi smo u kuhinji konačno riješili visuljak koji nam očito nije toliko smetao sve ove godine jer je strop visok pa ga ni ne vidimo, ali bio je dobar osjećaj konačno riješiti ga, a još bolje što nam je to bila prilika za jedno spontano druženje usred tjedna i to ne samo uz kavu nego i kolače, ma predobro. Još je jedna novost u mojoj rutini, a koju naravno želim podijeliti s vama. Naime, već mi se neko vrijeme mota po glavi da bih trebala početi vježbati. Vi me često pitate da li vježbam ili nešto treniram, a odgovor je ni jedno ni drugo. Sva moja fizička aktivnost u životu se svodi na brzo hodanje i to što nikad ne mirujem, ali vježbala ni trenirala nisam nikad ništa, već sam samo rođena s izraženim tonusom mišića kojeg sam do sad uspjevala održavati uobičajenom aktivnošću, ali kako me godine hvataju, a za sve vas koji me to pitate, ja imam 40 godina i taman s ovim godinama pa nadalje mišićni tonus počinje opadati i sigurno ga neću moći izgrađivati samo sa hodanjem, već se to može jedino ciljanim vježbama. Kako ja nemam nikakvog iskustva s vježbanjem, odlučila sam započeti s najjednostavnijim vježbama, pa sam tako potražila na YouTube-u 5 tibetanaca, malo pogledala princip i počela vježbati.
Sasvim sigurno sam dosta toga radila krivo i bilo mi je presmiješno kad me je jednom dragi vidio kako vježbam i počeo ispravljati, jer on naime ujutro prije posla vježba upravo 5 Tibetaneca, što ja nisam imala pojma jer ja idem na posao prije njega, prije nego što se on uopće probudi za svoj, tako da vam ja ovdje definitivno ne želim biti fitness instruktor, već samo s vama dijeliti svoja iskustva i nadam se motivirati i vas na neke bolje životne navike, a i sebe, da vam budem potpuno iskrena, jer meni je teško u moru dnevnih obaveza pronaći vremena još i za ovu, tako da se iskreno nadam da ću uspjeti u tome i s vremenom uvoditi i druge vježbe, što ću svakako onda dijeliti s vama. Kao što sam već rekla, proljeće nam je počelo stizati, dan je počeo ranije svitati, a i duže trajati, a s proljećem se i meni vratila želja za mojim dragim ruževima koje sam potpuno prestala nositi jer je to jednostavno nemoguće s maskom za lice, dok nisam slučajno otkrila ovakvu masku koja je riješila taj moj problem. Moram napomenuti da ona ne udovoljava preporukama javnog zdravstva za maske u smislu dovoljne zaštite od virusa, ali meni je za komunikaciju na poslu dovoljna. Link za masku ću vam staviti ispod videa, ako i vas kao mene nije briga za to što izgledate kao Darth Vader, nego samo to da možete nositi svoj omiljeni ruž, samo zbog sebe. I evo još jedna prilika da podijelim s vama odjevnu kombinaciju s posla tog dana. Kao što sam već rekla, ja ne volim kupovati odjeću, tako da ćete kod mene često viđati iste komade kombinirane na razne načine i u raznim stilovima, pa sam tako i ovu majicu znala nositi u videu s pidžamom, a evo sad je nosim s košuljom uz suknju olovka kroja i čizmice. Meni je jedino bitno da se ja osjećam dobro u tome, a ova kombinacija je upravo takva. Kako se produžio dan, Šim i ja smo ponovno počeli ići u naše šetnje, a i ove godine, kao uostalom i svake, ja se nisam mogla načuditi kud su prije procvjetale visibabe i šafrani. I da ne bi tjedni vlog prošao bez kuhanja, danas ću s vama podijeliti jedno od svojih brzih tjednih jela koje često radim, tjestenina s umakom od šampinjona. Imala sam i šitake ovaj put, pa sam još i njih dodala. Vjerujem da svi to radite, ali vjerojatno svako ima neki svoj način, pa evo da vidite kako ja to radim. Najbolje kod ovog jela je što je ekstra brzo, pa tako priprema ide glatko i sinhronizirano. Dok se grije tava i voda za tjesteninu, režem luk, dok se pirja luk, režem gljive, dok se pirjaju gljive, kuha se tjestenina, dok se kuha tjestenina, pere se suđe, jednostavno nema praznog hoda i sve je gotovo za onoliko koliko je potrebno tjestenini da se skuha. Kad se luk dobro izdinsta, dodam gljive i odmah ih podlijem bijelim vinom, jer će tako brže pustiti vlastitu vodu, a pritom će dobiti okus vina dok će alkohol ispariti. Od začina dodam sol, papar i svježeg češnjaka ili češnjaka u prahu, a najvažniji začin ovdje je meni kockica smrznutog bosiljka koji kad se otopi miriše kao da je tek ubran. Ako vas zanima kako sam ga napravila, ispod videa ću vam staviti link na taj video.
Gljivama ne treba duga obrada, pa taman dok dodam začine, skoro već tada je vrijeme da im dodam još i vrhnje za kuhanje i umak je gotov. Potrebno je još samo procijediti tjesteninu i večera je spremna. I time smo došli do kraja ovog videa. Hvala vam što ste ga pogledali. Ne zaboravite mu dati palac gore ako vam se svidio. Javite mi se u komentarima. Ako ste novi na kanalu, možete se pretplatiti za više mojih videa, a možete me posjetiti i na Instagramu za više mojih svakodnevnih sadržaja. Hvala vam što ste tu, a do sljedećeg videa vam šaljem zagrljaj i puno vas pozdravljam. Bok!